Pa, stav Radničke fronte je uvijek afirmativan prema svim, znači, mjerama i svim onim aktivnostima koje idu za tim da se riješimo te pandemije. No moram reći da ono što se donosi na razini Europske unije u velikoj mjeri ne odgovara onome što mi radimo ovdje u Hrvatskoj i zato svako pitanje da li biste vi željeli uvesti obavezno cijepljenje na neki način nepošteno prema opoziciji, zato što mi nismo doveli do ove situacije u kojoj se sad nalazimo, a situacija je katastrofalna. Znači imamo brojeve mrtvih koji se ne mogu sporediti ni sa čim drugim ili sa malo kojom drugom zemljom. I tu moram reći da je prvenstveno krivnja vladajućeg HDZ-a i njihovom načina vođenja ove pandemije, ali ne samo vođenja pandemije, nego zapravo ovo je rezultat godina i desetljeća HDZ-ove destrukcije javnih servisa, zdravstva, obrazovanja. Ovakva negacija, znači racionalnih mjera kao što su cijepljenje, je posljedica višegodišnje devastacije države i zanemarivanja države, zanemarivanja, znači, te radne većine, koja sada HDZ-u samo pokazuje njihovu vlastitu sliku. Mislite da to nije problem?